kako se zove, Dalmacija, ono što je peo je stvarno, eto, ja dok sam bio na klupi, ja sam se bio stvarno neježio, ipak da, eto, neli, što se nadam da sad u nedjelju će biti to pun stadion, da će to biti još, neli, veće ovaj, spektakl, tako da stvarno je bilo prelepo. Što se tiče pjesama, općenito Hajduka i Dalmacije, mislim da me svaka dosta pogađa. Općenito volim dalmatinsku glazbu i volim pjesme, klape, sve to. A možda koliko volim ja tvoje pobjede? Pa sigurno da svaku pjesmu što čujem u pozadini proživljavam s Torcidom. Često čak i pjevam s njima tokom utakmice, ali možda najviše me još dodatno motivira kad čujemo o našoj želji, da svi imamo jednu istu želju, tako da to me možda najviše gura prenaprijed.